Pozdrav svima, dragi ljudi, hvala vam što me pratite i pozivam vas da me podržite u borbi za slobodu svakog čovjeka u Republici Hrvatskoj. Kliknite pretplatu, pretplaćujem se tu na mom YouTube kanalu i hvala vam što me pratite i na Telegram kanalu gdje imamo još donekle zaštitu od cenzure, ali na koncu i na svim mojim društvenim mrežama, puno mi to znači, pa suportajte me, podržite me, kliknite pretplaćujem se, dakle to je besplatno sve naravno. I nakon toga, dakle, nakon subscribe-a pomažete da se širi istina, pa ne samo u Hrvatskoj, nego evo diljem i okolnih zemalja i svih onih koji nas prate gdje god oni bili. Objavit ću vam, pustit ću vam u linku dolje, dakle, na ovom videu, službeno izvješće Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koje govori o tome da otprilike protekla dva tjedna broj hospitaliziranih ljudi, dakle, u priči COVID-a naravno, koji su se cijepili s dvije i s tri doze je gotovo 60%. Dakle, 60% naših građana koji su završili u bolnici u priči COVID-a, dakle, su primili dvije ili tri doze. Od toga 40%, dakle, naših građana nije cijepljeno. Pa evo, otprilike to puno toga govori, ne moram ulaziti uopće u nikakvu posebnu analitiku, ali razboritost i zdrav razum baš puno toga govori. I onda imamo priču, dakle, ministra Beroša koji je potrošio 30 milijuna kuna, dakle, plaćajući Roche lijek u borbi protiv COVID-a od kojeg je američka FDA odustala jer je rekla da je neučinkovit. Imamo priču Pfizera koji je osuđen za 2,3 milijarde dolara, platio kaznu jer je podmićivao liječnike i lagao, varao, obmanjivao. A kada smo kod laganja, varanja i obmanjivanja, morate znati, evo ovih dana intenzivno tragam i nabavljam dokumentaciju, dakle, gdje Pfizer lobira i koliko troši dakle, novca na lobiranje da se gura cijelo vrijeme ta vakcina. U Sjedinjenim Američkim Državama potrošili su nekoliko milijardi dolara, dakle, u lobiranju, a u Europskoj uniji navodno, dakle, 1 milijun eura na dan. Dakle, navodno nabavljam sve dokumente, neke sam već dobio, pa kad ih sve dobijem, objavit ću to na svojim društvenim mrežama i govorit ću o tome u Saboru. Dakle, stvar je vrlo jednostavna. Imamo cijepivo koje, dakle, cijepite se i evo, dakle, 60% ljudi su dvije, tri doze primili, evo ih u bolnici. S druge strane, ono što mene posebno iritira, dakle, da u toj, skoro bih rekao, COVID-religiji, dakle, njihovi agitatori ne dopuštaju javne rasprave, odmah ljude žiguju raznim ružnim epitetima i tu u stvari se pokazuje koliko nisu otvoreni demokraciji, slobodi, dijalogu i razgovoru. A u pozadini svega je, naravno, veliki profit, Big Pharma, ogromne milijarde koje se tu vrte i zato nam se događa sve ovo što se događa. S druge strane, raduje me da građani Republike Hrvatske, mnogi su progledali, mnogi građani koji su cijepljeni s jednom ili dvije doze, čak s tri doze, su shvatili da su prevareni i da se igraju velike igre oko njih i evo uistinu ja vjerujem da će na kraju dobro pobijediti. Vjerujem, podsjećam vas, dakle, Pfizer je skrivao podatke da ljudi koji su preboljeli COVID imaju jaki imunitet i da nisu se ni trebali cijepiti. Oni su imali te podatke, namjerno su iskrivali, onda su pritisnuti u američkom sudstvu, dakle, s odvjetnicima, izašli su van s tim podacima. Biće zanimljivo kako se ta magla bude sve više raspršivala, kako sjene budu odlazile, a sunce, svjetlost dolazilo. Biće zanimljivo vidjeti koje su sve tu igre, igrice bile i koje sve imao prste u pekmezu. Dobro uvijek na kraju pobjedi, samo treba biti dovoljno strpljiv.